Lisne uši su problem koji se vrlo često pojavi upravo onda kad biljke krenu rasti kako treba. Najčešće se pojavljuju na paprikama, paradajzu, krastavcima i inače mladim sadnicama, jer te biljke u tom periodu stvaraju puno novih mladih listova. One se hrane biljnim sokovima i vrlo brzo oslabe biljku. Zbog toga listovi počinju da se uvijaju, a vrhovi usporavaju rast. Mnogi u tom periodu prvo primijete mrave bilo na biljci ili na voćki. Međutim, mravi ovdje uglavnom nisu glavni problem, ali igraju veliku ulogu. Oni se pojavljuju jer lisne uši proizvode slatku tekućinu kojom se oni hrane. Zbog toga mravi često ostaju oko biljke i čak prenose lisne uši na nove listove i mlade vrhove. Upravo zato se u bašti često kaže da veliki broj mrava može biti prvi znak da su se lisne uši već pojavile. Međutim, svako pravilo ima izuzetke. Evo primjer paradajza gdje nema mrava, ali ovdje se već vidi početak lisnih uši. Kako ga prepoznati? Zdravi listovi paradajza se jednostavno sjaje na suncu, imaju male dlačice, međutim kada nešto nije u redu, odmah možete vidjeti da su listovi izgubili sjaj i površina lista nije čista, a mogu se vidjeti i male bijele tačkice i pokoja mušica. To je već znak početka problema. Zbog toga uvijek je bolje reagovati što ranije, posebno kod paprike, paradajza i krastavaca, gdje lisne uši znaju napraviti veliki problem u vrlo kratkom roku. Jedna od najjednostavnijih prirodnih kućnih kombinacija koristi sastojke koje većina ljudi već ima u kući, lako i brzo se priprema, a i odlično djeluje. Prvi sastojak je mala količina jestivog ulja, može i suncokretovo ili maslinovo. Ulje pomaže da se smjesa duže zadrži na biljci, a istovremeno otežava lisnim ušima normalno funkcionisanje na površini lista. Drugi sastojak je blagi tečni sapun, najbolje bi bilo neki prirodni, ali ako ga nema i ovaj obični će poslužiti sasvim dovoljno. Sapun se već dugo koristi u bašti kod problema sa sitnim mekim insektima. Razlog je to što djeluje na površinu njihovog tijela i otežava im zadržavanje na biljci. Kod lisnih uši je posebno koristan jer se one najčešće skupljaju na donjoj strani listova gdje ih je teško ukloniti običnim zalijevanjem. Zbog toga mnogi vrtlari upravo kombinaciju sapuna i ulja koriste kod prvih znakova napada. Naravno, uvijek je važno koristiti male količine. Postoji neka, iako mala mogućnost, da prejaka smjesa može oštetiti listove, posebno kod velikih vrućina kada su gotovo sve biljke već i onako pod stresom. Nemojte prskati prije podne ili sredinom dana, kao što sam ja ovdje uradio na jednom dijelu paradajza, ne zato što ćete spržiti listove, nisam ih ni ja spržio, nego zato što će se na suncu i velikoj temperaturi smjesa osušiti za par minuta, pa skoro da neće djelovati. Bolje pričekajte da sunce dovoljno padne da se smjesa duže zadrži na listovima, na taj način će biti dosta efikasnija. Kad već pričamo o smjesi, da kažem i kako se priprema, za neki optimalan omjer potrebno je 1 litar vode, 1 kašičica jestivog ulja i 1 kašičica blagog tečnog sapuna. Sve se dobro promiješa i smjesa je spremna za upotrebu. Zbog blagih sastojaka može se koristiti gotovo za sve: paradajz, paprike, mahune, cvijeće, voće, bez bojazni od opekotina, listova ili nečeg drugog. Prije većeg tretiranja, ako ipak želite biti sigurni, uvijek je dobro isprobati smjesu na nekoliko listova pa sačekati jedan dan. Ako vidite da nema problema, tretman se može ponoviti opet za nekoliko dana. Ja sam već nakon nekoliko sati primijetio da su se listovi na paradajzu dobrim dijelom očistili. Za ovaj video toliko, do sljedećeg, lijep pozdrav!